světla v mom životu stů. Moja ljuba i sva nadalja, moja čežnja nakon bijelih svitanja. Dragi slušatelji Radio Marije, srdačno vas pozdravljam, hvaljen Isus i Marija. Bratovština Marijanski zavjet za domovinu organizira drugu domovinsku obnovu u Vukovaru od 31. kolovoza do 3. rujna 2023. godine. O organizaciji druge domovinske duhovne obnove ovoj bratovštini, ali o tome zašto je potrebno poticati duhovni rast, govorimo u današnjoj emisiji Svjetlo dobra. S vama je Marija Garić, a s nama je i Tanja Blagus, potpredsjednica Bratovštine Marijanski zavjet za domovinu. Draga Tanja, srdačan pozdrav iz Viteškog studija Radio Marije. Hvaljeni su si Marija, lijep pozdrav vama i svim slušateljima. Ovo je druga domovinska duhovna obnova. Nakon Međugorja prošle godine, sada je mjesto održavanja herojski grad Vukovar. Prošle godine održala se prva domovinska duhovna obnova u Međugorju, na koju se odazvalo preko 600 sudionika. Ove godine organiziramo duhovnu obnovu u Vukovaru, simbolu borbe, ustrajnosti, gubitka i patnje, ali i hrabrosti i snage da se nastavi dalje i da se započne ponovo. Može se reći da je Vukovar i slika našeg duhovnog života. Duhovna obnova u Vukovaru održat će se od 31. kolovoza do 3. rujna. Ove godine geslo domovinske duhovne obnove je: dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe i naći ćete spokoj dušama svojim. Prema Mateovom evanđelju, glava 11, redak 28 do 29. Što ste postavili za cilj održavanja ovogodišnje duhovne obnove? Duhovnom obnovom želimo graditi i izgraditi čvrste temelje po načelima koje niko ne može iščupati i izbrisati. Ona je ujedno i poziv na hrabrost da budemo radosni jer nam poručuje da smo Kristovi, te da križ i patnja su neizbježni i da se trebamo s njima suočiti. U konačnici, iako koliko god se križ i patnja činile konačnim, zadnja riječ ipak pripada Kristu. Teme duhovne obnove ove godine prate teme 4 tjedna duhovnih vježbi Svetog Ignacija o temeljima stvaranja, o grijehu, blaženstvima, talentima, patnjama, ali i o oprostu i gdje mogu ja navještati Gospodina i na koji način se aktivirati u današnjem svijetu. Iako su to 4 tjedna duhovnih vježbi, mi ćemo ih probati proći kroz svega 4 dana. Veliki je broj duhovnika koji vas na različite načine podržavaju i pomažu vraćanje vrijednosti i dostojanstva hrvatskog čovjeka u današnje vrijeme. Koji svećenici ove godine vode domovinsku duhovnu obnovu? Kroz duhovnu obnovu vodit će nas naši svećenici pater Ivan Matić, don Ante Šiško, fra Vladimir Vidović, fra Mate Kolak, veličasni Marin Putilin, fra Ante Bešlić, don Mihovil Kurkut i pater Ivan Mandurić, upućujući nas dublje i bliže Kristovu misteriju
te pozivu koju upućuju svakome ponaosob. Prijave na ovu domovinsku duhovnu obnovu su započele još u lipnju i traju sve do 10. kolovoza 2023. Na koji način se mogu izvršiti prijave? Prijave za duhovnu obnovu su u tijeku i one su obavezne za sve sudionike zbog organizacije broja mjesta, a prijaviti se može preko prijavnice na našoj web stranici www.marijanskizavjet.hr. Hrvatski narod je oduvijek poznat po svojoj vjernosti Katoličkoj crkvi i pobožnosti Blaženoj Djevici Mariji. Kroz koja svetišta prolazi Marijanski zavjet za domovinu? Inspirirani sličnim događajima iz Europe, navirala je ideja o pokretanju hodočasničkih puteva diljem naše Hrvatske, povezujući Marijanska svetišta od istoka do juga. Sva sabrana iskustva saželi smo u jednu ideju i tako su mladi i branitelji pokrenuli 2015. godine zavjetno hodočašće Marijanski zavjet za domovinu. Svojevremeno je sklopljen zavjet, tijekom domovinskog rata branitelji hrvatski narod su se utekli u zagovor Blaženoj Djevici Mariji. Cilj ovog zavjetnog hodočašća je molitvom u zajedništvu nastaviti borbu za mir, pravdu i istinsku slobodu Hrvatske. Potreba za ovakvim pothvatom osobito se nadovezuje na svojevrsni zavjet sklopljen tijekom domovinskog rata između branitelja i hrvatskog naroda i Djevice Marije, čijem zagovoru uvijek dugujemo zahvalnost za izmoljenu i izvojevanu slobodu. Svaki hodočasnik daje zavjet da će za života ili on ili njegovo potomstvo prohodati cijeli hodočasnički put, da nam domovina bude po Božjem, zemlja pravde i mira, da sačuvamo vjeru, obitelj i domovinu. Zavjet se može prenositi na generacije, a da bi se ispunio, potrebno je proći 75 dana hodočašća zadane rute, može se proći odjednom ili svako prema svojim mogućnostima. Dnevne rute su u prosjeku 25 km, pa se tako u tih 75 dana pređe preko 1700 km. Svaki hodočasnik dobije i hodočasničku putovnicu u kojoj se bilježe žigovi župa kroz koje prolazimo, a kada se ispuni zavjet dobije se hodočasnička diploma koja je do sada osiguralo čak 30 sudionika. Ove godine imamo čak 3 hodočasnika koji planiraju odhodati cijelu rutu i preporučamo ih u vaše molitve. Ovogodišnja ruta Marijanskog zavjeta je u tijeku, sve vezano za tijek hodočašća dostupno je na vašem portalu. Kroz godinu organizirate i neka druga hodočašća. Osim zavjetnog hodočašća, kroz godinu organiziramo i kraća hodočašća u mjesta stradavanja u domovinskom ratu. Posebno bi izdvojila noćno hodočašće u znak sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, te hodočašće u Karlovac, zaštitniku domovine Svetom Josipu, i hodočašće u Krašić, zaštitniku bratovštine Blaženom Aloziju Stepincu. Hladno je večeras, oče, snijeg se nazire, i da odem od samoće, jutro me dočekuje. Ti znaš tko sam, stari grijesi, nisu priviđaj ni laž. Ja ne tražim više ništa, već da čuvaš voljeni grad. Jer kad s tobom dišem ja, letim tvojim krilima, ljubim tvoje korake, ti me čuvaš kraj sebe. Samo tada vidim ostali ću tu, dok ti bdiješ u
uz moj grad. Bože, ostarit ću tu ovo svjetlo moje Vukovar. Srcu sprema se oluja, jača i od sna. Nekad stanem, al me tvoja ljubav tjera do kraja. Ti znaš tko sam, stari grijesi nisu priviđaj ni laž. Ja ne tražim više ništa, već da čuvaš voljeni grad. Jer kad s tobom dišem ja, letim tvojim krilima, ljubim tvoje korake, ti me čuvaš raj sebe. Samo tada vidim put, bijelu golubicu iz sna. Bože, ostarit ću tu dok ti bdiješ uz moj grad. Bože, ostarit ću tu ovo svjetlo moje Vukovar. Ovo svjetlo moje Vukovar. Dragi slušatelji Radio Marije, u emisiji smo Svjetlo dobra. Danas nam je sugovornica Tanja Blagus, potpredsjednica Bratovštine Marijanski zavjet za domovinu, koji ove godine drugu domovinsku duhovnu obnovu organizira u Vukovaru. Vaša bratovština je neprofitna udruga nastala na inicijativu mladih i veterana domovinskog rata. Kako se financirate? Udruga se financira pisanjem projekata preko raznih državnih, županijskih i gradskih institucija, te prikupljanjem članarina i donacijama dobrih ljudi. U vašem radu poseban doprinos daju volonteri? Volonteri su nam naravno velika pomoć u svim aktivnostima koje provodimo tijekom godine, osobito tijekom hodočašća, u pripremama i pomoć oko organizacije prenoćišta, okrepa za hodočasnike i slično. Sudjelovanjem u radu bratovštine svatko može doprinijeti stvaranju novih zajedničkih vrijednosti u kršćanskom duhu. Kako se može postati član bratovštine? Članom udruge može postati svatko koji ispuni pristupnicu na našoj web stranici ili zatraži pristupnicu putem maila info@marijanskizavjet.hr. Dobne granice nema. Ukoliko se učlanjuje malodobno dijete, potrebna je suglasnost roditelja. Evo, istaknula bi da najstariji član ima 89 godina. Na portalu Bratovštine impresivni su dojmovi s većine dosadašnjih hodočašća. Kada dolazite u Bosnu i Hercegovinu? Hodočašće Marijanski zavjet za domovinu prolazi gotovo svim većim i manjim marijanskim, ali i drugim svetištima. Prolazimo kroz gotovo sve biskupije u Hrvatskoj i obiđemo preko 250 župa. U Bosnu i Hercegovinu dolazimo na Veliku Gospu 15. kolovoza u Posušje, a u Međugorju ćemo biti 18. kolovoza. Organizirate i molitvu krunice. Danas je to već mreža gradova u Hrvatskoj. Osim hodočašća, organiziramo i krunicu za domovinu koju molimo svakog četvrtka u 20 sati. Krunica je pokrenuta 2016. godine u Zagrebu kao odgovor na hodočašće, da bi se i nakon hodočašća nastavila molitva za domovinu tijekom cijele godine.
Sada u tom zajedništvu sudjeluje 11 mjesta u Hrvatskoj i jedno mjesto u Bosni i Hercegovini u Podboru Rami. Nadamo se još većem broju mjesta molitve kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini i šire, gdje god Hrvati žive. Za detaljne informacije o pokretanju krunice u svom mjestu, zainteresirani se mogu javiti na naš mail info@marijanskizavjet.hr. Zaštitnik bratovštine je blaženi Alojzije Stepinac. Veliki broj svećenika hodaju s vama, mole za vas i velika su vam potpora na hodočašću. U našim aktivnostima sudjeluje veliki broj svećenika koji nas na različite načine podržavaju i ovim putem bi im se htjela još jedanput zahvaliti. Na hodočašću prisutnost svećenika ima veliku ulogu, osobito za sudionike, jer kroz razgovore se lakše i pristupa sakramentu ispovjedi. Imamo i nekih svjedočanstava sa hodočašća, imamo brakova, jedno desetak, imamo dosta i djece, tako da lijepo je i pridružite se. Potrebno je osjetiti taj duh, hodočasnički duh, jer mi zaista hodamo pješke. Draga Tanja, hvala ti na predstavljanju vaše udruge, a posebno na pozivu za sudjelovanje na drugoj domovinskoj duhovnoj obnovi. Zahvaljujem na pozivu i još jednom pozivam sve da se odazovu na domovinsku duhovnu obnovu u Vukovaru od 31. kolovoza do 3. rujna, te nam se priključite i na hodočašću kroz vaše mjesto ako ste u blizini, barem da osjetite taj hodočasnički duh. Dragi slušatelji, bila je to još jedna emisija Svjetlo dobra. Bratovština Marijanski zavjet za domovinu organizira drugu domovinsku duhovnu obnovu u Vukovaru od 31. kolovoza i trajaće 4 dana. Prigoda je to da se uz pomoć duhovnog vodstva i po Marijinom zagovoru svaka osoba duhovno osnaži, a branitelji i mladi, muževi i žene, roditelji i djeca, svećenici i puk Božji ojača u zajedništvu i međusobnom povjerenju. Do sljedeće emisije, svako dobro! Sama, kad sam sama.